Biskupijski pastoralni institut organizirao je izložbu povodom 20. obljetnice proglašenja blaženim Alojzija Stepinca. Izložba se naziva U tebe se, Gospodine, uzdam. Povodom organizacije te izložbe naša nadbiskupska klasična gimnazija posjetila je izložbu pod vodstvom sestre Marte i naše ravnateljice Ljube Duvnjak. Koji je smisao toga? Pa možda da se pokaže vrijednost određenog lika ili događaja i evo crkva se spominje te 20. obljetnice stavljajući naglasak na djelo i svjedočanstvo Alojzija Stepinca za ono vrijeme, onda kad je živio, a evo i za nas danas još veće. Jako mi se svidjela izložba, preporučila bih sigurno jer sam naučila nešto novo o blaženom Alojziju Stepincu i jako je bilo lijepo. Naučio sam dosta toga što nisam znao, a mislio sam da jesam. Preporučio bi je naravno svim svojim prijateljima koji bi isto htjeli malo više upoznati živog ovoga blaženika i nadam se da će jednog dana i on postati svet.